kombi vozila smo podijelili 4. svibnja. Ovo je prva isporuka pick-up vozila od njih 55, danas 16, i oni će tako dolaziti do, mislim da je do polovice 7. mjeseca bi trebala biti sva isporučena. Oni, još je 16 komada došlo i oni se sada im se ugrađuju ove naše lampe, kuke i oni zahtjevi koji smo postavili. Sam projekt je koštao oko 27 milijuna kuna i sigurno će ovo doprinijeti operativnoj spremnosti i mobilnosti vatrogasnih postrojbi u Republici Hrvatskoj. Vozila dolaze upravo pred početak same protupožarne sezone. Danas vozila idu od Obrovca do Martijanca, ja bih rekao, u sve dijelove Republike Hrvatske. Naravno, sa ovim projektima nećemo završiti, nego smo mi i potpisali novi ugovor sa Ministarstvom poljoprivrede, znači nabavke šumskih vatrogasnih vozila u naredne 4 godine. Ja ne znam, ovo je sve njemu i to. Može i trubu. Thank you.